Dragi sedmaci, dobrodošli na čas bosanskog jezika i književnosti. Danas ćemo obraditi pjesmu Vladimira Vidrića Pejzaž. Vi otvorite vaše udžbenike Zlatne ruke na strani 59. Priroda je omiljeni ambijent i inspiracija za mnoge umjetnike. Oni se u njoj osjećaju najbolje. Osjete svaki detalj, svaki miris, svaki zvuk. Kako će ko se izraziti, zavisi od toga kojom se umjetnošću bavi. Slikar će slikati, muzičar će stvarati note, a znalci pisane riječi će to zapisati i nama darovati. Zašto? Zato što su pjesnik i priroda najbolji i stvarno dobri prijatelji. To oduševljenje koje je pjesnik vidio, ne samo očima, nego osjetio i čulom sluha, osjetio čulom mirisa, u njemu pobudi razne emocije. Sve je u prirodi mirno, slika je savršena. Znači, u trenutku dok pesnik stvara. To je trenutak koji treba zauvek zapamtiti. Rečima kojima je to dočarao su jednostavne i razumljive. Ovdje se govori o Vladimiru Vidriću i njegove pjesmi. Da vidimo kako je to nama pjesnik predstavio pejzaž. U travi se žute cvjetovi, izuje zlaćane pčele. Za sjenatim onim stabljima krupni se oblaci bijele. I nebo se plavi visoko kad nečujno laste zove. Pod brijegom i cvjetnih krovova podnevno zvono zove. A dalje iza tih krovova zlatno se polje stere, valovito, mutno i spokojno, iz huma se humu vere. Vidite da je pesnik iskoristio mnogo motiva iz prirode u ovoj pesmi. A šta je to motiv? Motiv je najmanja tematska jedinica i uvijek je u imenici. Znači, zapamtimo, motiv je najmanja tematska jedinica i uvijek je u imenici. Koje je motive pesnik iskoristio? Trava, cvjetovi, pčele, stabla, oblaci u prvoj strofi. Motivi iz druge strofe su nebo, laste, brijeg, krov. U trećoj strofi motivi su opet krov, polje, hum, dva puta hum. Znači, ovo nam ukazuje na veliku pažnju koju je pesnik posvetio svemu oko sebe, da zabeleži, znači, sve šta je video u prirodi. Šta je tema ove pjesme? Došli smo do nje. Tema je lepota jednog pejzaža. Osim motiva, pesnik je stvorio i pesničke slike. A šta su pesničke slike? Pjesničke slike se stvaraju zamišljanjem scena koje se u pesmi odvijaju. Znači, mi možemo dok slušamo pjesmu zatvoriti oči i tačno vidjeti ono što je i pjesnik vidio. Koje su to vizualne slike koje je pjesnik vidio? Znači, vizualne. U travi se žute cvjetovi. Možemo li to da zamislimo? Da. Za sjenatim onim stablima. Krupni se oblaci bijele. Sljedeća slika je i nebo se plavi visoko. Znači, naučili smo šta je motiv i šta su pjesničke slike. Koje je stilske figure pjesnik upotrebio? Upotrebio je personifikaciju. Polje. Kako je polje? Mirno, spokojno. Znači, ove personifikacije se ovdje mirno, spokojno odnosi na polje ili zove. Ko zove? Zvono zove. A šta je personifikacija? Personifikacija je stilska figura gdje se sve ono što nije živo, sve osobine čovjeka se prenose na ono što nije čovjek. Znači, da li je to predmet, da li je biljka, da li je neko nebesko tijelo. Znači, nije bitno. Bitno je da je dobilo osobine čovjeka.
A šta je onomatopeja? Onomatopeja je ono što je pjesnik čuo, one zvukove koje je čuo. Znači, ponašanje zvukova u prirodi je onomatopeja. Koja je vrsta stiha u ovoj pjesmi? Vrsta stiha je katren. A šta je katren? Katren je pjesma, strofa od 4 stiha. Koja je rima? Rima je isprekidana. Zato što se rimuju prvi, drugi, treći i četvrti se rimuje sa drugim. Ne, i ponovo treći B. Znači A, B, C, B. I došli smo sada do osnovne misli pesme. Koja je to misao? Pjesnik nam poručuje: uživajmo u ljepoti pejzaža koji nas okruže. Znači, djeco, uključimo sva čula. I vid, i sluh, i čulo mirisa, i zabeležimo trenutke koje vidimo ispred sebe kada smo u prirodi. Za domaći zadatak, pokušaj da naslikaš pejzaž prema ovoj pjesmi. Napravi akvarel svjetlih boja. Hvala.